prije odlaska na plažu napravim si voćnu salaticu koja će mi dati energije nakon sunčanja i kupanja. U ovom slučaju doma sam pronašla lubenice, dinje i breskvice koje su pravo ljetno osvježenje, prava ljetna senzacija. Prvo ih naravno operem, zatim ih nakrižam na kockice i postavim u jednu staklenu ili plastičnu posudu kako bi se mogli u frižideru rashladiti. U međuvremenu pripremim sve stvari koje ću nositi sa sobom na plažu. Tu je velika boca hladne vode, knjiga koju čitam, rezervni kupaći kostim, zatim jedan neseser sa svim kremama za zaštitu od sunca, slušalice za muziku, orbi, žvak ili bilo koje druge, naočale i naša salata. Krenimo! Ukoliko idemo s motorom na plažu, nosimo ovu sivu ljetnu nutrenerkicu koja ne grije puno, super je lagana i praktična isporučka. Sljedeća odjevna kombinacija koju nosim je nešto ozbiljnijih boja, sastoji se od kratke suknje s romboidima i crnog svilenkastog topića. Često na plaži iznajmim bicikl i moja treća odjevna kombinacija je u skladu s tim biciklom. Nosim crveni topić i ovu preslatku haljinicu sa cvjetnim uzorkom. Četvrta kombinacija koju nosim se sastoji od 3 moje najdraže boje, to su bijela, crna i roza. Jednostavno ne možete pogriješiti i ovo su sive japankice sa šljokicama. I u mojoj posljednjoj petoj kombinaciji nosim svjetlo plave kratke hlačice i ovu bluzu koja je svilenkasta i tako svečana, ali u ovoj kombinaciji sasvim primjerena danima na plaži. Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So, mama, don't stress your mind. So, mama, don't stress your mind. Hvala vam što ste gledali moj video i subscribe se na moj kanal. Ćao!